Hrvatski slikopisni tjednik, ogledalo suvremenih domaćih i međunarodnih događaja. Na dan 3. godišnjice obnove nezavisne države Hrvatske poprimio je Zagreb svečani izgled. Rodoljubno građanstvo dalo je i ovaj puta na mnogo načina izraza svojoj radosti. Članove državne vlade i druge svoje najuže suradnike, poglavnike u znak priznanja njihovih zasluga za državu odlikovao najvišim hrvatskim odlikovanjima. Zapovjednik poglavnikovih tjelesnih drugova, pukovnik Ante Moskov, podijelio je ustaške časne znakove ustaškama povratnicima, pripadnicima poglavnikove tjelesne vojne. To su sve borci koji su još u inozemstvu prišli ustaškom pokretu, te su se pred 3 godine, nakon mnogih teških dana, zajedno s poglavnikom vratili u oslobođenu domovinu. Svi su oni sada dobili ovaj počasni ustaški znak. Poglavnik ni ovom prilikom nije zaboravio svojih najdražih, onih hrvatskih i savezničkih vojnika koji su i krv dali za slobodu hrvatskog naroda. U bolnici na Rebru poglavnik je obišao sve odjele u kojima su smješteni ranjeni borci. U prisutnosti vrhovnog nadzornika hrvatskog domobranstva, generala Štancera i mnogih časnika, domobrani novaci položili su prisegu vjernosti poglavniku nezavisne države Hrvatske. Nakon prisege, general Štancer održao je domobranima govor u kojem je istakao njihove dužnosti u obrani i izgradnji domovine Hrvatske.